Uzmoju bih, dalje je bliže. Poslodavci u Bosni i Hercegovini godinama od vlasti traže smanjenje doprinosa da bi radnicima u realnom sektoru povećali plaće. Vlada federacije ostala je gluha na zahtjeve privrednika. Ipak, predložene su izmjene zakona o doprinosima i porezu na dohodak. Činilo se da će tim činom konačno doći bolji dani za radnike sa najnižim plaćama. Međutim, kako stvari stoje, od toga neće biti ništa. Predloženim zakonima o kojima će sutra raspravljati zastupnici federalnog parlamenta nisu zadovoljni ni poslodavci ni radnici. Poslodavci najveću zamjerku imaju na prijedlog zakona o doprinosima. Mi smo tražili, naime, da se stope koje su predložene u ovom zakonu, dakle, smanjuju godišnje ovisnosti od rasta prihoda van budžetskih fondova. I to je nešto što mi procjenjujemo da zaista za vladu nema nekog velikog rizika, a zaista bi vlada pokazala jednu spremnost da rastereti privredu. U federalnoj vladi uvjereni su da ispunjavaju sve uvjete za stvaranje boljeg poslovnog okruženja. Maksimalistički zahtjevi su bili i od strane poslodavaca. Ja moram podsjetiti da predložena stopa od 32,5 doprinosa trenutno je najniža stopa u okruženju. U reformske namjere vlade sumnjaju i u sindikatu radnika trgovine BiH. Za njih je problematično to što se u budućnosti širi poreska osnovica na topli obrok, prevoz i regres. Topli obrok niti jednom radniku u realnom sektoru nije bio odvojivi dio od plaće, niti je korišten isključivo kao naknada za ishranu tokom rada, nego je to sastavni dio primanja za ogromnu većinu zaposlenih generalno. Ono što je definitivno izvjesno je da će radnici ići kući sa manje novca nego prije. Pritom za taj novac mogu kupiti sve manje robe, a o povećanju najniže plaće nema ni govora. Poboljšanje poslovnog okruženja na kojem insistiraju iz Evropske unije očigledno je da će ostati pusta želja privrednika i radnika. Ostaće ukoliko sindikati i poslodavci ne privole vladu da prihvati njihove prijedloge.